A sad u studiju pozdravljam mog sljedećeg gosta, Višeslava Raosa, političkog analitičara. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, čuli smo u prilogu političkog analitičara iz Beograda, vašeg kolegu Đukanovića, koji je rekao da je ovo dio balkanskog folklora, no činjenica je da sam taj Vučićev istup u subotu sve više i više dobiva odjeka. Vidjeli smo sada i to reakciju Ministarstva vanjskih poslova. Danas smo vidjeli u Jutarnjem listu da predsjednica neće uzvratiti posjet u Beograd. Koliko je taj istup dodatno sad narušio i onako ne baš dobre odnose? Pa da, ja bih izbjegao ove stereotipe o balkanskom načinu komuniciranja. Međutim, ono što je definitivno činjenica da već godinama mi svjedočimo da politički vrh u Beogradu koristi ovakve datume da bi zapravo dodatno zagorčao službenu komunikaciju, ali to ima prvenstveno unutar srbijanske razloge. I ima neke vanjsko-političke razloge. Dakle, činjenica jest da Aleksandar Vučić priprema zbog razloga što ipak nije odustao od svojih ambicija da pridruži Srbiju Europskoj uniji, morat će ući u neke kompromise oko Kosova, odnosno oko statusa, međunarodno-pravnog statusa Kosova. Govori se i o razmjeni teritorije, o podjeli i slično. Čuli smo i reakcije kosovarske strane koje isto nisu baš obećavajuće. I zbog toga se uvijek koriste ovakve situacije da bi se dokazalo srbijanskoj javnosti da se kao nije odustalo od nekakvih kao principa koji se već duže vrijeme u Srbiji vezuju kao uz nacionalne interese. A druga stvar je, naravno, mi ne možemo očekivati da će preko noći kultura sjećanja na operaciju Oluja, generalno na Domovinski rat, na cijela događanja 90-ih biti jednaka ili slična ili približno, da ćemo se negdje uspjeti ovoga dogovoriti oko toga između Zagreba i Beograda. Tako da, mislim, ta dimenzija naravno da je jasna. S druge strane, kažem, ovakav način komuniciranja, ovakve poruke, nije to samo od predsjednika Vučića. Evo, vidjeli smo u prilogu i ministra Vulina, koji je, čini se, zadužen upravo za ovoga pogoršanje odnosa sa Zagrebom, iako je njegov resor sasvim drugačiji, radnopravni. Mislim, takav jezik naravno da nije prihvatljiv, naravno da će biti službene reakcije iz zagrebačke strane. Međutim, kažem, ne treba nas to čuditi i treba biti svjestan da to zapravo nema direktno veze s nama. Ne? S druge strane, mi moramo potiho i dalje raditi na rješavanju bilateralnih pitanja bez obzira na ovakve incidente. Da, čuli smo ministra Vulina, čuli smo i ministra Dačića koji je spomenuo nelegalnu secesiju Slovenije i Hrvatske. To u istinu govori o tom nekom mindsetu u kojem, dakle, recimo, ako je to sve samo igra da oni pridobiju neku određenu biračku bazu i nacionalističku javnost, na koji način oni pucaju na nacionalističku javnost, govore o toj nelegalnoj secesiji Hrvatske. Mislim, što to govori? Mislim, to je potpuno smiješno nakon Banterove komisije, nakon, mislim, toga što, nakon te navodne nelegalne secesije što smo mi ušli i u UN i u Vijeće Europe, sada smo u EU, sada smo u NATO. Dakle, mislim, naravno da je to apsurdno. Kažem, opet priča o nelegalnoj secesiji možda ima više smisla u kontekstu njihove rasprave oko kosovskog statusa, gdje naravno to pitanje je malo zamršenije. E sad, ono što je zanimljivo je koliko god skandalozne te Vučićeve izjave bile, činjenica je da je tamo bilo 20.000 ljudi. Činjenica je da su svi oni, gotovo svi oni, pljeskali. Činjenica je da Vučić ima ogromnu podršku unutar, na izborima da je dobio ogromnu podršku. Što to govori? Mislim, mi inače u političkom sustavu Srbije zadnjih godina možemo vidjeti da se namjerno išlo na prijevremene izbore kako bi se namjerno razbijala oporba i možemo primijetiti da za razliku od liberalne demokracije gdje moć leži u instituciji, ovdje moć prati osobu. Dakle, prvo je bila moć na mjestu premijera i, mislim, po ustavu, dakle, je to vrlo sličan sustav kao i hrvatski, gdje je naglasak na vladi, a ne na predsjedniku koji bi imao neke izvršne ovlasti. Međutim, sada vidimo kako je Aleksandar Vučić predsjednik, zapravo moć prati njega. I to je tipično, kažem, za sustave koji odudaraju od okvira liberalne demokracije. Onda možemo zapravo pratiti neke slične tendencije kakve imamo u Srbiji. One podsjećaju na tendencije koje poznajemo iz Rusije, iz Turske, pa nažalost i iz naših sučlanica Unije, Poljske i Mađarske.
Dalje bi vas pitao, svjedoci smo, dakle, evo priče upravo s kojom sam razgovarao s kolegicom Orhidejom Gavrom Hodak o vijesti o tome da se otkrilo da su postojali određeni trolovi, internet trolovi u kampanjama HDZ-a, što onima 2014. što onima 2015. dakle vezano za izbore, za predsjedničke izbore, vezano za parlamentarne izbore dok je stranku vodio Tomislav Karamarko. Slični obrasci, dakle, ko oni kasnije kod Brexita, samo naravno kod Brexita je bilo na punoj većoj razini, ili kod izbora Donalda Trumpa, što to govori o trenutnom političkom komuniciranju u Hrvatskoj i načinu na koji neki to koriste? Pa ovako, posljednje godine mi svjedočimo i u Hrvatskoj i u drugim zemljama da su društvene mreže postale područje jedne vrlo površne, ali vrlo toksične političke borbe, gdje se doista ide na neke soundbite-ove kako bi se skrenulo pažnju s nekih tema ili kako bi se nekoga ocrnilo, kako bi se mobiliziralo vlastite pristaše. A s druge strane, da, hrvatske stranke kroz svoje mlade članove i članice vrlo često idu u te, da tako kažem, specijalizirane akcije pokušavanja zamućivanja slike upravo u mrežnom prostoru. Tako da, mislim, to ne čudi. Naravno, treba vidjeti na koji način je to bilo organizirano, na koji način je to bilo financirano i slično. Međutim, to ne treba previše čuditi. To je postao jedan standardni alat borbe. Također, što se tiče samog HDZ-a, pitao bi vas, budući da premijer Plenković se često nameće u nekim važnim državnim procesima za koje možda bi netko rekao da i nisu pod njegovim ingerencijom. Prvo smo imali kurikularnu reformu, potom Agrokor, imali smo ono vijeće za suočavanje s prošlosti, uvijek je on nekako isticao sebe na prvo mjesto. Sad imamo ovu situaciju s Croatia Airlinesom gdje se isto on išao naći sa sindikatima, dakle na neki način zapostavio je svog ministra Butkovića. Koliko mu takve situacije mogu štetiti? Ovako, postoji jedan širi trend u Europi koji se zove prezidencijalizacija stranaka. Dakle, i na medijskoj razini, na organizacijskoj razini, na političkoj razini fokus se miče sa stranke i sa kolektivnog odlučivanja upravo na predsjednike stranaka i onda na predsjednike vlada. I onda zapravo možemo vidjeti kod premijera Plenkovića da nastavlja to. S druge strane, u komunikacijskom stilu ne možemo zanemariti da postoje određena paralela između njega i Ive Sanadera. Tako da on ovdje nekada pokušava možda prikriti da postoje možda neke kadrovske slabosti ostatka vlade i onda smatra da će povećati povjerenje javnosti i birača na način da on uvijek onda bude u prvom planu kada treba ove neke izvanredne situacije rješavati. Inače, problem kod hrvatskih vlada što mi često vidimo da oni ne djeluju po svojem planu i programu za koji su dobili potporu u Saboru, nego su reaktivne. Dakle, oni skaču od situacije do situacije koje onda njima nameću tempo. To smo vidjeli kod Agrokora, to vidimo sad i kod sličnih drugih problema u gospodarstvu. Nevezano za samog premijera Plenkovića, no donekle i vezano, je sad situacija koju jutro spomenuo naš gost, saborski zastupnik SDP-a Domagoj Hajduković, koji je rekao da smatra da samo zbog štrajka, zbog činjenice da će se štrajk dogoditi u srcu te turističke sezone, da bi ministar Butković trebao snositi odgovornost. Smatrate li vi da bi, mislim, nismo baš imali puno prilike vidjeti u prošlosti neku tu političku moralnu odgovornost da neko od ministara snosi i zato odlazi, ali smatrate li da bi zbog takve neke situacije, samo zbog toga, dakle nevezano o njegovom trudu prije ili poslije ili to, ali samo zbog tog štrajka i zbog činjenice da je on trenutno na godišnjem odboru trebao podnijeti ostavku ili barem da bi se trebalo postaviti pitanje njegove odgovornosti? Ovako, već nekoliko hrvatskih vlada ignorira problem Croatia Airlines s jedne strane. S druge strane, mislim, što bi trebalo napraviti, trebalo davno privatizirati Croatia Airlines, kao i mnoge druge firme koje su u državnim rukama. S druge strane, mi u Hrvatskoj dalje imamo taj jedan podanički mentalitet u smislu takve političke kulture gdje vi mislite da vlada i središnje institucije države moraju baš o svemu skrbiti i da ako nekome jutro zagorilo mlijeko da netko mora biti odgovoran. Naravno da ministar Butković u tom kontekstu snosi svoj dio odgovornosti, ali mislim što on točno mogu ili nije mogao napraviti o tom potom. Ali mislite da bi trebao možda odstupiti?
Pa ne vidim što bismo dobili time. U redu, on će odstupiti, doći će novi ministar, ali problemi Croatia Airlinesa su malo dublji. Ne? A s druge strane, mislim, avioindustrija inače, mislim, Croatia Airlines ima svoje specifične probleme. Avioindustrija je u krizi godinama, ne? Zbog rastućih troškova goriva, zbog rastućih troškova, zbog dodatnih mjera opreza, zbog sigurnosti, zbog protuterističkih mjera. Mislim, ako pogledate neke druge povezane i srodne kompanije, mislim, Lufthansa i zaposlenici par puta godišnje štrajkaju, a to naravno puno više paralizira pola svijeta nego li kad štrajka Croatia Airlines, pa makar to nama bilo u srcu turističke sezone. Također još bih vas pitao za kraj vezano za situaciju u oporbi. Svjedoci smo onog glavnog odbora SDP-a i tog neuspjelog puča putem medija, kako ga sam Davor Bernardić naziva. Dakle, i činjenice da sada imamo u Saboru 2/3 zastupnika SDP-a koji su otvoreno pisali pismo o tome da žele da se njihov šef stranke makne. Kako dalje od toga može funkcionirati sad SDP? Mislim da, Davor Bernardić je zapravo zatekao onu jezgru stranke, a to je upravo zastupnički klub, koji su zapravo ljudi njegovog prethodnika. Mislim, dobar dio je bio u vladi ili su bili na drugim istrojenim pozicijama za vrijeme Zorana Milanovića i on tu očito ne upravlja stvarima. S druge strane, treba reći da zapravo ne postoji jasni ideološki razlik među pojedinih sukobljenih strana u SDP-u. Nije ovo zapravo borba kakav SDP, nego je zapravo borba za, nakon što je nastao taj jedan vakuum moći odlaska Zorana Milanovića, koje, kažem, također, kao, sad smo bili spominjali ovu istornu poziciju Plenkovića, dakle, to smo isto mogli vidjeti, znači on je zasjenio ostatak stranke, jako puno kadrova je zapravo odbio od stranke i zagospodario cijelom strankom, ne nužno u formalnom smislu, ali u praktičnom smislu i naravno njegovim odlaskom nastoje taj vakuum moći koji se sad pokušava ispuniti. Davor Bernardić možda još ima šanse nekako to... Plenkovićeve, dakle, pozicije unutar HDZ-a može se govoriti o određenim ideološkim razlikama. Ne, to da, ali hoću reći, znači imate isti taj obrazac da kad imate stranku gdje je preveliki naglasak na samom predsjedniku stranke i koja zapravo nema relativnu neovisnost pojedinih stranačkih tijela jednih od drugih, gdje imate, dakle, okrupnjivanje moći u jednoj osobi. To naravno je veliki problem jer iz manjka unutar stranačke demokracije izviru onda različiti defekti koje mi vidimo da naše stranke proizvode u cijelom političkom sustavu i u načinu kako upravljaju sustavom. Gospodine Raos, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam.